Umijeće ratovanja prepuno je vrijednih savjeta i lekcija, ali ima ih čudnih kao noćni vjetar brzo jenjava. Pa da ne razbijate glavu oko tih čudnovatih savjeta, mi smo izdvojili onih 5 savjeta učitelja Sun Tzu-a koji su se nama činili najzanimljiviji. I da, prvo zahvala sponzorima današnjeg videa, a to su Patreoni i donatori. Prvi savjet. Pobjeđuje onaj koji zna kad se boriti, a kad se ne boriti. Kao što vojske ne bi trebale ulaziti u bitke kad nisu u očitoj prednosti, tako i mi trebamo izbjegavati bitke u vlastitom životu ako je pobjeda neizgledna. Bitka ili rat ne moraju samo biti vojni i fizički sukobi. Prigovarati šefu, a ne biti siguran da ćeš nakon tog prigovora zadržati posao, možda je znak da je to bitka koju za sad trebaš odgoditi. Drugim riječima, fokusirajte svoju snagu na ono što je moguće promijeniti, a ne da je rasipate na ono gdje nećete postići pozitivan ishod. U životu si postavljamo razne ciljeve. Možemo zamisliti da su ciljevi poput tvrđava koje pokušavamo osvojiti. Neki su nam trenutno neosvojive i zato radije trebamo svoju moć koncentrirati na one koje možemo osvojiti. To također znači da nećemo odjednom pokušati osvojiti sve, jer ćemo tad biti poput generala koji je svoju vojsku raspršio. Sun Tzu ne bi smatrao mudrim da odjednom pokušate ismršaviti i naučiti novi jezik i dobro se zabavljati s prijateljima i dati sve od sebe na poslu i spavati brže i uložiti u kripto i pokušati uštedjeti novac. Ako želite uštedjeti novac, možda ulazak u kripto nije najbolja kombinacija. Ako želite dati sve od sebe na poslu, dobro se zabavljati s prijateljima moglo bi ugroziti zadani cilj. Ukratko, birajte svoje bitke. Drugi savjet. Put rata je put prijevare. Kad si moćan, hini nemoć. Kad prestrojavaš čete, učini da se to ne vidi. Kad si blizu, čini se daleko. Kad si daleko, čini se blizu. Čekaj malo. Ovo zvuči kao poticanje na prijevaru i laž. Sigurno ne želimo da ovaj video netko iskoristi kao opravdanje za laganje. Ej, na lekciju Brevi su rekli da se smije lagati. Dakle, ne. No, to ne znači da možda vas netko neće pokušati prevariti. Pa bi bilo dobro imati na umu da su ljudi poprilično vješti u varanju. S druge strane, ne morate samo defanzivno shvatiti ovaj savjet. Sigurno da ako se želite svidjeti nekoj curi, može biti dobra taktika da se uredite, operete zube, stavite čistu odjeću, možda nabacite neku frizuricu, čisto da se činite privlačnim nego što ste bili prije podne. Sportaši će svojim stavom pokušati demonstrirati da su sigurni u pobjedu, iako su možda nesigurni u ishod. Roditelji će pred djecom nekad morati imati strogi izraz lica da bi dijete naučili neku važnu lekciju, iako bi se možda najradije puknuli smijati. Ali lagati ne. Treće. Učitelj Sun Tzu reče: lajkaj ovaj video. Treće. Upoznaj neprijatelja, upoznaj samog sebe i pobjeda neće biti dvojbena ni u 100 bitaka. Drugim riječima, znanje je moć. Za Sun Tzu to je značilo poznavati svoje generale, postrojbe, kao i protivničke. Ali ne samo to, potrebno je znati i teren, i vrijeme, i psihičko raspoloženje vojnika, građana, kralja, stanje u državnoj blagajni. Ne znati te bitne informacije znači ulaziti slijep u rat te riskirati poraz. Sjećam se da sam kod upisa fakulteta imao dosta sreće s pitanjima, ali zapravo nisam bio spreman. Slabo sam se nastojao upoznati s fakultetom i kolegijima koje ću možda slušati. Uopće nisam pokušao saznati nešto o profesorima koji će me ispitivati. A to je bila moja bitka. Srećom, tada me nepoznavanje protivnika nije koštalo pobjede. Ili uzmite drugi primjer. Sigurno vam se često dogodilo da vas netko nazove i silom vam želi prodati neki svoj proizvod bez da vas je išta pitao i uporno vas uvjerava da to vama treba jer ovo jer ono. A da vam je postavio 2 do 3 pitanja, dakle da vas je pokušao upoznati, znao bi da vi ne trebate njegov proizvod. I onda ne bi trošio vaše i svoje vrijeme, te bi se umjesto vama mogao posvetiti onim ljudima koji zaista trebaju njegov proizvod. Ali to se događa kad ne poznajete neprijatelja, u ovom slučaju kupca. Četvrto. Vrhunska odličnost nije u dobivanju svake bitke, nego u poražavanju neprijatelja bez ulaska u boj. Svaki sukob nosi svoje rizike. Dobiti ono što želite bez da uopće morate ulaziti u neku riskantnu ili napetu situaciju sigurniji je put do pobjede. Zato treba jako cijeniti diplomaciju, pripremne razgovore, proaktivno djelovanje. Primjerice, umjesto da pokušavate biti bolji od ostalih u vještini X, vi možda možete razviti dodatnu vještinu Y, nešto u čemu onda nećete imati konkurencije i barem ste po tom pitanju siguran pobjednik. To bi baš mogao biti jezičac na vagi koji će presuditi. Kad djeca ne žele jesti neku hranu jer im je
bljak. Mnogi su u stanju provesti sate u svađi s njima i možda će u toj svađi pobijediti, pa će dijete na kraju na silu pojesti tu bljak hranu. Ali umjesto toga bolje bi bilo da se ta hrana zakamuflirala u neku hranu koju djeca vole. Ili pak da se napravi na način koji je njima vizualno privlačan. Ili im se pak ispriča neka priča da hrana daje bolji vid. Ili mišiće. Na taj način roditelji će pobijediti bez da su uopće ulazili u sukob s djecom. Također pogledajte kako industrija zabave mijenja društva, kulture pa i čitave civilizacije bez da je uopće ušlo neki otvoreni jasni sukob sa crkvom, roditeljima, državom. Ali svi su na mobitelima, društvenim mrežama i malo po malo stara kultura gubi bez da je uopće bilo neke bitke. Poraženi su bez ulaska u boj. 5. Čuo sam da u ratu žurba može biti ludost, ali nikad nisam vidio odgađanje koje je bilo mudro. Ovim savjetom Sun Tzu nas upozorava na dvije česte pogreške. Jedna se tiče nestrpljivosti ili ishitrenog djelovanja. To svi znaju da je ludost i da je mudrije malo pričekati. No, predugo čekanje može postati odgađanje i tad više sebe ne možemo smatrati mudrima. Mnogo je situacija u kojima se pokazuje da su tek rijetki svladali ovaj savjet. Istina je da se većina trudi ne biti brzopleta, da su svjesni da prva stvar koja im padne na pamet vjerojatno nije najbolja stvar na svijetu. Međutim, predugo odgađanje da se neki problem riješi ili da se pokrene neki projekt, posao ili da se učini neki korak također nije mudro. Recimo, ovaj video je nastao kroz neki period vremena. Napisao sam nekoliko verzija tekstova, onda sam još u raznim programima izrezivao, dodavao detalje, no mogao sam još čekati pod krinkom da tekst može biti još malo bolji, dinamičniji, edukativniji. Ali s takvim stavom možda nikad ne bih niti dovršio ovaj video, a to ne bi bilo mudro. Jer ako je video možda i loš, vi ćete mi to reći u komentarima, pa ću još lakše napraviti bolji video. Ima li u vašem životu neki problem koji treba riješiti, neki posao koji treba pokrenuti, neki projekt koji treba dovršiti? Budite mudri i nemojte predugo odgađati s rješavanjem problema. I konačno, bonus savjet učitelja Sun Tzu glasi: Lajkaj, šeraj, pretplati se i doniraj, tako ćeš pobijediti YouTube algoritam. Pozdrav! U Kristu.